Porodica predstavlja osnovnu društvenu ćeliju i kao takva je jedna od najsloženijih, najstarijih i najtrajnijih društvenih grupa. Ona zahvata vrlo različite strane ljudskog života, pa zbog toga postoji čitavo bogatstvo značenja i objašnjenja. U društvenim odnosima u kojima društvo preuzima brigu edukacije, počevši od predškolskog uzrasta i dalje, funkcija porodice se smanjuje. Također na to je uticala i ekonomska funkcija porodice. Tim povodom u Katoličkom školskom centru Sveti Franjo u Tuzli upriličena je tribina o temi porodične obiteljske vrijednosti. Ponukalo nas je na ovu tribinu današnja situacija, svi smo toga svjesni da nam je obitelj kao jezgra društva ugrožena, da ove obiteljske vrijednosti su na svoj način dovedene u opasnost i ovom tribinom mi želimo senzibilizirati javnost da na svoj način pokažemo ljudima da su to one temeljne vrijednosti. Još ima porodica koji ih ljubomorno čuvaju tradicijski kroz stoljeća ako treba, s tim što zbog negativnog naboja generalno u društvu, u zajednici, u široj zajednici, sve se gleda otprilike sa negativnim prizvukom, pa između ostalog i taj segment. Dakle, put jeste da se o njima govori, dakle o problemu gubljenja porodičnih vrijednosti. Bez porodice dijete ne bi moglo steći oblike ponašanja koji su tipični za čovjeka, jer ono rođenjem ne donosi ništa, sve stiče u okolini koja ga okružuje i koja na njega djeluje, a prva takva je upravo porodica. U obrazovnim institucijama i kroz ovakve i slična predavanja i tribine, svaka crkva i vjerska zajednica u svojim zajednicama treba da promoviše one porodične i obiteljske vrijednosti koje su krasile sve naše narode ovdje. Kada kažem da su nam svima puna usta toga, treba reći da je potrebno ljudima reći na koji način vršiti promociju, a i na koji način živjeti u pravim porodičnim vrijednostima, da li u hrišćanstvu, islamu, judaizmu itd. Dijete od roditelja uči svoju partnersku i roditeljsku ulogu, uči odnos sa drugim ljudima i ponavlja ga u toku života. Stoga porodica predstavlja stub na kojem će se graditi svi dalji društveni odnosi.